Slušajući glazbu i uživajući v tome i crpao sam inspiraciju normalno iz glazbe, mislio sam da je to poziv za mene. Glazbena škola osnovna u Varaždinu. Pošto mi je prezime Zekić, Zek je bilo neki logični odabir. Jedan od mojih većih uzora je bil jedan, ajmo reći, grunge izvođač, Mark Lanegan, koji je svojedobno imao band Screaming Trees, a jedan od mojih dražih albuma je bil njegov album koji se zove Dust. I zvučnom kombinacijom prvog i zadnjeg imena, to jest prezimena, sam se odlučio da je to. Više sam Vuk samotnjak po pitanju stvaralaštva, ali koji ponekad ima potrebu biti timski igrač. Volim raditi u timu, volim raditi s bendom, volim prihvaćati savjete drugih glazbenika i isto tako učiti od njih. SAD je malo drugačije jer možeš stvarati glazbu, možeš nastupati, ne moraš stvoriti neko ogromno ime, ne moraš biti neki celebrity ili ogromna zvijezda da bi mogao zaraditi neku normalnu plaću. Mislim da je glazba vječita borba i kod ljudi koji su velike karijere napravili, puno veće od mene, da je to jednostavno moraš imati taj žar i tu volju da izvodiš tu glazbu. Ovaj album je snimljen već nekoliko godina. Iz financijskih razloga nisam uspio dovršiti album. Izdavaštvo kod nas nije nešto previše zainteresirano da bi ulagalo u izvođače kao ja i autore kao ja. Tako da troškove moram snositi sam. To je danas puno skuplje nego nekad. Ja se stvarno nadam da je sad krajnje vrijeme i da budem do ljeta uspjel na proljeće da bi taj album izašao pa da napravimo jednu dobru promociju i u našoj zemlji Hrvatskoj, a i u Europi, vrlo lako moguće i u Americi. Većinom Europa, ali Njemačka ima dosta jako tržište za žanr glazbe kojim se ja bavim i kojeg ja stvaram. No, želja mi je više nastupati po Europi, što se tiče Italije koja ima super scenu. Čak i Češka i Poljska u zadnje vrijeme imaju fantastičnu country folk amerikana scenu, ali mislim da i u Hrvatskoj ima dovoljno ljubitelja takve glazbe. Definitivno planiramo jedan tur u Hrvatskoj. Rajko Lončarić koji je na klavijaturama i orguljama i pratećem vokalu i mandolini, jedan multi-instrumentalist i producent. Tomislav Košić na bas gitari. Ovaj puta s nama nastupa i bubnjar koji često s menom svira, Emir Čovran, Varaždinac, i Karlo Petrović. Dragi ljudi, pozivam vas sve 7.2. na koncert u Medinoj škrinji.